tako je jednostavno vrijeme, bez obzira što su pjesme koje Nina otpjevala 4.7. na svoj rođendan prošle godine, pjesme koje su nastajale zadnjih 20-30 godina, ja mislim i to su neke od najuspješnijih pjesama Splitskog festivala. Hvala prije svega svima što ste došli i sa ponosom nekako vam mogu predstaviti album Sentimenti. Album koji je nastao, a da nije bio zamišljen kao album, nastao je kao koncert na prijedlog Tome Mrduljaša, direktora Splitskog festivala, koji me pozvao prošle godine da otpjevam u oči Splitskog festivala neke od najljepših pjesama koje se ikada tamo pojavile. Ja kad sam počela tražiti i slagati repertoar, počela sam padati u nesvijest od ljepote svih tih bezvremenskih pjesama koji su zaista biseri hrvatske glazbe. Odmah sam prihvatila tu čast da zaista za svakog glazbenika da nastupi na Peristilu i pjeva ovakav repertoar. Odabrala sam 11 pjesama koje su meni srcu bliske. Naravno, većinu njih je proslavio Oliver. Kroz ovaj album početi otkrivati sve te velikane kao što su Zdenko Runjić, Jakša Pjamengo, Oliver Drgojević i svi drugi velikani hrvatske glazbe.